Poštovani gledatelji, dobro večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Sutra su izbori za koje mnogi kažu da odlučuju sudbinu svijeta. Hoće li pobijediti Donald Trump ili Kamala Harris? Jesu li nakon izbornog dana u Americi mogući neredi i sukobi? Kako će se rezultat izbora odraziti na budućnost Hrvatske i ovoga dijela Europe? To analiziramo večeras u Otvorenom. A gosti u studiju Otvorenog su bivši ministar vanjskih poslova, bivši hrvatski veleposlanik u SAD-u, Miomir Žužul. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer gledateljima. S nama je i bivša potpredsjednica vlade, bivša ministrica obrane Željka Antunović. Dobro večer. Dobro večer. I kolegica novinarka i publicistkinja Višnja Starešina. Dobro večer. Dobro večer. Dobro sam naglasio prezime Starešina. Odlično. Dobro. Gospodine Žužul, sjećam se ovog studija prije 10 godina, noć američkih izbora. Tada se natjecali Trump i Hillary Clinton. Većina komentatora u studiju nekako naginjala prema Hillary Clinton. Ona sam vas uključio iz Amerike. Vi ste rekli Trump dobiva. I bi tako. Pa da sad čujemo prognozu kako će ovaj put završiti izbori. Ja bih volio da mogu reći da sam među tih par. Na kraju će ih biti puno koji su pogodili. 50% će ih pogoditi, a 50% će promašiti. Ja doista u ovome trenutku mislim da niko ne može prognozirati. Ali doista mislim da niko ne može prognozirati. Mislim da se to svi govore, pa ne govorim ništa novoga. Nije se nikada dogodilo da ovako, ne da su te ankete i sve te prognoze tako bliske, nego da je činjenično stanje tako da može pobijediti jedno ili drugo, da detalji koji možda čak ovaj čas nisu poznati, preko ove noći se mogu dogoditi, koji mogu utjecati da ode to na jednu ili na drugu stranu. Dobro, ali koliko, 77 milijuna ljudi je već glasalo. Ne. Dakle, u Americi su moguće dakle, glasovanje prije izbora. Dakle, mnogi su u stvari odlučili stranu, ali Tako je. Je ključno u ovoj cijeloj priči? Prvo, dobro ste spomenuli i istaknuli, to glasanje ili pismeno ili ranije glasanje, to postoji kao institucija već dugo u Americi, ali zapravo do prošlih izbora se nije baš previše koristilo. Na prošlim izborima su to demokrati vrlo vješto koristili i to je dijelu republikanaca, baš ovih oko predsjednika, tada izabranog predsjednika, odnosno neizabranog predsjednika Trumpa, koristilo kao argument da nisu dovoljno dobro kontrolirani ti glasovi jer nisu u standardnoj formi kao ostali glasovi. Ovaj put i oni su sigurno pridonijeli pobjedi demokrata tada. Ja ne sugeriram da je bilo nešto loše ili nešto krivo u tome, ali je većina tih glasova bila demokratska. Ovaj put je poznato da je među tih skoro 78 milijuna ili koliko već je, da je dobar dio republikanskih glasova. Već više je republikanskih nego demokratskih. Znači, republikanci su se u međuvremenu reorganizirali. Da li će to dovesti do promjene ili neće, to opet ne usudim se, mislim da se niko ne usudi prognozirati, ali to je jedan novi faktor. To nije element koji je postojao u tradicionalnim izborima. Taj element na kraju krajeva može djelovati i kad će se znati rezultati. Jer kako u Americi, kao što svi sad pomalo učimo, odjednom svi znamo bolje američki ustav nego svoje nacionalne, i to ne samo u Hrvatskoj nego i drugdje. To su zapravo izbori unutar država, a onda države u konfederalnom principu biraju predsjednika po kriterijima koji su uspostavljeni. Tako vam države imaju različita i pravila kad se broje ti glasovi. Oni su u nekim državama već se počeli brojati, u nekima se počinju brojati sutra u 7 sati kad se otvaraju birališta, u nekima se broje pri zatvaranju birališta. E sad, kad će oni biti prebrojani? Nekada davno su oni bili prebrojani naknadno, ali to su bili glasovi mornara, da tako kažem, i Amerikanaca u dijaspori. A sada to više nije tako. Tako da to će djelovati prvo na to kad možemo znati rezultate izbora, odnosno znati. Pod sigurno potrajat će neko vrijeme, ali kad možemo sa priličnom sigurnošću vidjeti tko je pobjedio, djelovat će ovi pridošli glasovi, ali oni mogu djelovati. Da li su republikanci uspjeli sada tu prevagu demokrata iz prošloga kruga nadići? Vjerojatno jesu, ali kako to opet djeluje na one koji će doći glasovati sutra? To su sve zapravo nepoznanice, nove varijable koje su unešene i onako kompliciranu sliku izbora koju imamo ove godine. Kolegica Starešina, Trumpov stožer stalno ponavlja onu rečenicu too big to rig, dakle preveliki za namještanje. Oni se u stvari boje
namještanja izbora. S druge strane, iz drugog tabora mu im odgovaraju da su manipulatori. Čuli smo sad da stvari neće biti poznate jutro nakon izbora, da bi ovo moglo potrajati. Jesu li mogući neki neredi, jesu li mogući neki problemi? Evo, guverner Savezne države Washington stavio je dio pripadnika nacionalne garde u stanje pripravnosti. Pa imajući u vidu s onim što se dogodilo nakon prošlih izbora uoči ustoličenja predsjednika Bidena, nije isključivo da se može očekivati nešto. Ja vjerujem da se to ovaj put neće dogoditi, ali ono što je tipično za ove izbore, što je i gospodin Žužul rekao na svoj način, ja zapravo se ne sjećam da su neki izbori dosad američki bili nejasniji nego što su ovi izbori. Da je manja, da vi ne znate više razliku između činjenice, interpretacije tih činjenica i potpunog izmišljanja. Da ankete koje dobivate, vi ste svjesni da one služe više kreiranju nekakvog momentuma, kreiranju mišljenja nego što služe informiranju. Da je sve u službi kampanje ili jedne ili druge i dijelom u službi profita. Ovo što kad govorimo o mogućnosti namještanja, također tu ne treba isključiti, to ne treba isključiti kad vi vidite koja je moć u pitanju, koji je novac u pitanju. Zapravo ja bih rekla da je ova izborna kampanja na neki način imala osnovnu podjelu ne republikanci protiv demokrata, već jedan pokret koji je bivši predsjednik okupio oko sebe i dao mu jedan zamah na terenu protiv establishmenta. I vidite da se i ljudi koji prelaze iz stranke u stranku, što do sad u Americi baš nije bio takav običaj poput Tulsi Gabbard ili Bobbya Kennedya na jednoj strani iz demokrata prema republikancima ili Liz Cheney na drugoj strani. Vi vidite da se ta podjela ne događa na nekoj ideološkoj ili političkoj potki, nego su to ili otpadnici od establishmenta u slučaju ovih koji su prešli Trumpu, ili su to pripadnici establishmenta u slučaju Liz Cheney. Dakle, neki neočekivani faktori su tu u igri, zato je predviđanje vrlo neizvjesno. Ja ne mogu vjerovati kad gledate, prvo kad gledate snimke s tih predizbornih skupova, ne možete vjerovati da ono što čitate u mainstream medijima da je to izvještaj s tog skupa. Drugo, teško je, ne možete vjerovati... Mislim, da su izvještaji manipulativni, da vrlo, su... Vrlo, vrlo u službi pojedinih kampanja, pri čemu gospođa Harris ima apsolutno podršku mainstream medija i velikih industrija, velikih i financijskog sektora. Dok mi ne znamo što se događa na socijalnim mrežama pomoću kojih je Trump dobio prve izbore 2016. Dakle, tu je niz novih nepoznanica koje je nemoguće predvidjeti dok se glasovi ne izbroje. A manipulacije ja također neke ne bih isključila kad su ulozi tako veliki. Gospođo Antunović, interna kladionica, što vi predviđate nakon sutrašnjeg dana? Ne želim ništa predviđati. Doista je trka neizvjesna. Sva istraživanja pokazuju da su kandidati blizu. Činjenica je da je Kamala Harris uspjela nadoknaditi onaj gap koji je bio za vrijeme još dok je Biden bio kandidat. I vidjet ćemo. Amerikanci će izabrati. A na nama je da vodimo računa o tome kako ćemo se mi u novo izabranoj konstrukciji američke vlasti, američkog predsjednika i njegovih ljudi, kako ćemo se mi u tome pronaći, snaći i kako ćemo u tome plivati. Čekujete li neku politiku kontinuiteta ili dolazi do tektonskih poremećaja i do nove karte svijeta? Pa ja ne očekujem, to je moje, ali ja sam nepopravljivi optimista, mislim. Ja jedino što, odnosno ja mislim da
ovo što se u kampanji čuje od jednog i drugog kandidata je ipak samo dio kampanje i ne odražava ono kako će se pojedini kandidat, ako bude izabran, i ponašati. Ono što je meni neprihvatljivo i čega se bojim, a to su te manipulacije u kampanji, blaćenje, optuživanje, koje utječe na podjelu birača, na podjelu Amerikanaca, a iz toga onda mogu nastati ozbiljni problemi i za budućnost svijeta. Kad vi u američkoj kampanji slušate otvoreno rasističke poruke, i to ozbiljne rasističke poruke, bez nekakvih ozbiljnih reakcija na to, mene to zabrinjava. Govorite o komičaru Toniju Hinchcliffu koji je nazvao Portoriko otokom smeća. To je jedna od onako karakterističnih poruka. Kažu da bi to Trumpa moglo koštati izbora, jer recimo evo, u Pensilvaniji koja je jedna od ovih swing states koja dakle bi mogla odlučiti o izbornom pobjedniku s najvećim brojem elektora, ima pola milijuna glasača podrijetlom s Portorika kojima se vjerojatno neće svidjeti ta izjava. Ja ne znam koliko to može utjecati, ali to je činjenica da je to jedna od rasističkih poruka koje su se mogle čuti. Od toga da su svi imigranti kriminalci, da su silovatelji, to je nešto što u ljudima ostavlja trag. To je samo američki specifikum ili ne, je to... Ne, to nažalost nije samo američki specifikum. Što si bezobrazniji, što si prostiji, što više vrijeđaš, što više lažeš, dobivaš veću pozornost i medija, a onda i birača. To je u Americi, ali ja mislim da i mi nismo na drugačijem putu. To dovodi do agresije u društvu u konačnici? Pa dovodi do agresije u društvu i to je ono što sam rekla da se ja zbog tih rasističkih poruka bojim. Ne možda da se ponovi nekakav napad na Capitol, nego dovodi upravo do podjela agresije i mržnje u društvu, koje postaju duboke, ukorijenjene i vi dobivate sljedbu s jedne ili s druge strane. I Trump, činjenica je da je Trumpova sljedba čvršća, puno čvršća. Kamala Harris ima svoje birače, ona ima svoju sljedbu, ali oni nisu tako rigidni, strogo toliko uz nju kao što su Trumpovi birači. Gospodin Žužul, ajmo kratko pojasniti ovaj američki izborni model, elektorski sustav. Spomenuli ste već dakle, da je to u stvari konfederalni model de facto u kojem svaka država ima svoje izbore, a onda ima taj skup elektorskih glasova, dakle Kosovo i 270, taj predsjednik, s tim da ne mora nužno osvojiti većinu glasova birača, jer u većini država, dakle, onaj ko osvoji većinu elektorskih glasova dobiva sve glasove, je li tako? Pa je tako, recimo, Trump na onim zadnjim izborima koje je dobio imao gotovo 3 milijuna glasova manje od Hillary Clinton, a istovremeno i Al Gore je imao nešto glasova manje, nije bila baš tolika razlika, prema Georgeu Bushu mlađem. Znači, sve je u stvari na stolu. Zašto Amerikanci uopće imaju takav model glasovanja? Gledajte, ko pozna i povijest, ali i današnju i socijalnu i političku situaciju Amerike, onda na to gleda drugačije nego gledano izvane. Da se odmah razumijemo, imamo tu priča puno u Evropi. Jedan čovjek, jedan glas, samo na izgled zvuči najdemokratskiji pristup ili princip. To nije najdemokratskiji princip jer time možete dovesti cijele skupine ili cijele dijelove države u podređeni položaj. Tako da većina federalnih država, ja sam to nazvao kolokvijalno konfederalni model, ali Amerika je zapravo federalna država, ali većina federalnih država nema izbore po principu jedan čovjek, jedan glas. To je samo implicitni osjećaj da je to pravednije. Jer vi uzmite ovako, predsjednika bi vam odredile i sve više u budućnosti određivale dvije obale u Americi. Zapadna obala i istočna obala. U ovom trenutku to znači da je predsjednik uvijek bio demokrat. I uvijek bi pobjeđivali demokrati. E, ali možda bi se to nekada i promijenilo. Međutim, šta se događa sa sredinom kad vi imate jednu državu, jer Amerika je zapravo geografski kontinent, ali politički jedna država, vi bi imali zapravo potpuno slabljenje sredine država, srednje države, bi potpuno propadale. One bi gubile na svakoj značenju i na svakoj važnosti. Ja osobno mislim
da je ovaj sustav kakav je u Americi za Ameriku takvu kakva je, on je pošten, on je proporcionalan unutar država, znači otprilike nisu ti elektorati izmišljeni pa sad sam se ja sjetio Kalifornija je ljepša pa će dobiti par ovaj elektorijskih glasova više, nego oni zapravo korespondiraju slici koja je u ukupnom američkom neizbornom neopolitičkom sustavu, korespondiraju broju mjesta koje imaju u zastupničkom domu. Dobro, znači... ali malo i nepravedno. Kod nas je nevno Ustavni sud intervenirao zato što, na Ustavni zakon, zato što je jedan glas iz Slavonca vrijedio više od glasa Dalmatinca s obzirom na pad broja ljudi u Slavoniji, a na izgled izbornih jedinica. A recimo, jedan elektorski glas u Wyomingu predstavlja 195.000 stanovnika, a isti takav elektorski glas u Teksasu 763.000 ljudi. Ogromne su te disproporcije. I da i ne. Nije usporedivo sa Hrvatskom. Doista nije. Kod nas je to zapravo kako su nacrtane te izborne jedinice, možemo govoriti za ovo ili ono. One su prilično... Da me niko ne shvati krivo jer se ne želi miješati u domaću politiku, ali one su artificijelne. Znači, neko se dogovorio, vladajuća stranka dobila većinu i nacrtala izborne jedinice. U Americi nisu, to su uspostavljene države koje imaju svoj život, svoj sustav, svoj politički, zapravo cijeli establishment, svaka od tih država ima, ali manje države su dobile određenu prednost, ne preveliku prednost, određenu prednost da bi se njihov politički subjektivitet zadržao. Jer ako vi im to izbrišete, onda zapravo brišete, onda dovodite do ovoga što imaju mnoge države, dovodite do demografskih problema. Zašto će ja živjeti u državi koja nema nikakvog utjecaja? Ako moja država nema nikakvog utjecaja, neko će drugi izglasavati zakon i cijeli niz pitanja. Tako da Hrvatska je unitarna država, znači mi je ne možemo uspoređivati. A opet, to ne znači manje ili više demokratska. To je jedan od oblika demokratskoga uređenja. Mi imamo najsličniju priču otvoreno ću reći u Bosni i Hercegovini kad se govori jedan čovjek, jedan glas, to bi bio pravedan i demokratski princip. To je potpuno netočno. To bi bio potpuno nepravedan sistem zato što jednu grupu stavlja u podređeni položaj. Tako bi bilo u Švicarskoj, konačno tako bi bilo i u Njemačkoj. Sve federalne države vode računa o balansu unutar federacije. Amerika je u tome najvidljivija. Ima taj naglašeni model u kojem, kao što sam rekao, a to je činjenično tako, de facto van izbori demokratski se vrše unutar svake države, a onda unutar svake federalne jedinice, dakle, a onda federalne jedinice po unaprijed propisanim kriterijima i principima i brojevima konkretnim određuju ko će biti. Dobro, sad bira se i kongres, tako? Bira se i trećina senata. Ovo su vrlo važni izbori. Ja mislim, čini mi se da je pogotovo, ne u našim medijima, nego i općenito u svjetskim medijima, ova žestoka borba, ova dva žestoka borca koja se bore ono do zadnje kapi krvi sa obe strane i te grupe, zasjenili su jedan bitni dio političkog zbivanja koji se događa sada u Americi. Američki sustav je uspostavljen tako, najprije to je predsjednički sustav. Znači, predsjednik je ono što volimo reći commander in chief, ali ne samo formalno, nego stvarno. On je zapovjednik vojske, on ima kovčežić, dugme, znači on je doista, nije suveren kao kralj, ali zapravo on je doista head of state, head države. Međutim, sustav je uspostavljen tako da je on dobrano i dobro kontroliran kongresom. Kongres se sastoji od dva dijela, House of Representatives i Senat, koji je znači dvodomni je kongres. I vi, pogotovo kad dođe do vanjske politike, predsjednik je vrlo ograničen koliko on može odluka donijeti ukoliko nema podršku barem u jednom, a po mogućnosti u oba doma. I sad imate jednu situaciju, evo ja ću reći relativno otvoreno, iako jer zovete se otvoreno kao emisija, pa možemo govoriti otvoreno, a ne vidim da se puno komentira. Ja osobno znam ljude i sa jedne i sa druge strane, i među uglednim republikancima i uglednim demokratima, koji bi rekli, ma nek onaj drugi pobjedi predsjedničke izbore uz uvjet da mi dobijemo kontrolu kongresa i senata, odnosno kongresa. Jer tu ima niz razloga, zato što i na obe strane postoje oni koji nisu zadovoljni svojim predsjednikom. Ali i činjenica da kongres takav kakav je, on ima izrazitu važnost. Kad mi govorimo o nizu pitanja, bliskom istoku, Ukrajini, pomoć Ukrajini, predsjednik ne može napisati ček.
njemu ga mora odobriti kongres. Ajmo i ostalo uključiti. Dakle, gospođo Starešina, kako će se jedan ili drugi ishod izbora odraziti na ovaj dio Europe, ovaj dio svijeta? Prije svega, ja mislim, bez obzira koji je ishod izbora bio, da se američka vanjska politika, upravo zbog ovoga što je gospodin Žužul malo prije govorio, neće bitno razlikovati. Razlikovat će se, različiti će biti način na koji se politika vodi. Kaže Trump, zaustavit ću rat u Ukrajini za 24 sata. Zamrznut će sukob, ciparski model. Mi znamo da će taj rat biti priveden kraju u neko dogledno vrijeme nakon, ili jedna faza rata privedena kraju u jedno dogledno vrijeme nakon izbora. I znamo da postoje kontakti, da se već iza diplomatske scene dulje vrijeme radi na nekom rješenju koje će biti, naznake se i naziru, koje će biti rješenje u kojem neće biti pobjednika i u kojem neće biti nitko poražen do kraja, neko kompromisno rješenje. Znamo da će doći do nekog rješenja, jedne faze rješenja na Bliskom istoku, gdje će se uspostaviti vjerojatno neki novi odnosi kontrole, neki novi odnosi snaga na arapskom poluotoku s Iranom, s Egiptom. Ono što se svaki predsjednik tome daje neki svoj personalni pečat. Tako je za Trumpa, za predsjednika Trumpa u njegovu prvu mandatu vanjska politička pozornica bila show program gdje je on mogao pokazati svoju odlučnost, gdje je on mogao pokazati svoje vodstvo. To su bili njegovi poznati dogovori sa šefom Sjeverne Koreje, odnosi s Putinom, sa Čijem u Kini. Međutim, ne može se reći da je predsjednik Trump vikao je puno u NATO, poticao je zapravo ono što se poslije dogodio, njegovo financiranje na sebi svojstven način. Evropski političari su svi bili osupnuti njegovim rječnikom, osobito Angela Merkel. Međutim, mi zaboravljamo da rečenicu NATO je moždano mrtav nije izgovorio Donald Trump, nego Emmanuel Macron. I NATO nije postao klinički mrtav pod Donaldom Trumpom za njegova mandata, nego je ojačano financiranje. Dakle, ja ne vjerujem da će se američka politika u svojoj suštini mijenjati bez obzira tko od dvoje kandidata bude izabran. Njezina vanjska politička forma će se mijenjati. Kamala Harris ima jedan mekši pristup. Vidjelo se u kampanji da ona, nažalost, nema niti kompetencija da bude taj čvrsti lider na čelu zapadnog svijeta. Vjerojatno će se više oslanjati na svoj tim, a i on će se oslanjati na svoj tim. Ako pobjedi, samo će on biti taj koji će uvijek biti korak ispred. No ono što će se događati, mi idemo prema uspostavi nekog novog poretka, nekog novog odnosa snaga i tu Hrvatska će imati svoje izazove bez obzira tko pobjedio u Bijeloj kući. Morat će naći svoj priključak na bilo koju administraciju. Ja mislim da Hrvatska ima snažan adut kojeg nikad do sad nije dovoljno koristila. To je LNG na Krku, LNG Krk i energetsko povezivanje i inicijativa Tri mora koja ide za infrastrukturno povezivanje i energetsko istočne Europe, što je bio razlog ovog rusko-ukrajinskog rata. I treba paziti na regiju, treba paziti na moguće ekscese, na moguće destabilizacije u regiji, u tom mislim poravnanju. Mislim da bi Putin mogao krenuti u tom smjeru. Šta je tu posebno rizično? Sjeverna Makedonija, Republika Srpska. Vidjela sam jednu analizu gospodina Žužula gdje je posebno apostrofirao Sjevernu Makedoniju. Mislim da je jednako opasna i Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Na Kosovu se ovisi koja točka se u kojem trenutku čini slabijom.
Gospođa Antonović... Koja se i ne mora dogoditi, no zato je potrebno i jačati svoju analitiku, povezivati se u NATO. Kako je naš obavještajni sektor, što bi ju rekli? Pa ne znam, nemam spoznaje o njemu. Nemate spoznaje. Ja vjerujem da je uvezan. Gospođa Antonović, vi ste bili ministrica obrane. Surađivali ste s Amerikancima u toj fazi. Jesu oni izgubili interes za ovaj dio svijeta ili nisu? Šta vi mislite? Nisu. Oni nikad neće izgubiti interes niti za bilo koji dio svijeta. On će biti jače ili manje naglašen, ali uvijek će postojati. A kad pitate kakva je naša obavještajna zajednica, ona je recimo uvijek imala jako dobre odnose sa američkom obavještajnom zajednicom. Uvijek su dobro surađivali i mislim da je Amerikancima i važno da mi pokrivamo taj nekakav sigurnosni dio na ovom području u našoj regiji. Onda oni mogu mirno spavati, kako da kažem, ako imaju partnera koji će to napraviti. Što se tiče odnosa Hrvatske... Jel Rusi imaju partnera na ovom području? Pa imaju i oni, ali ne kod nas. Ako na to ciljate. Apsolutno. Oni imaju, ne znam, oni imaju pomoć koju nisu ni tražili, niti su se za nju morali boriti. Ali da o odnosima Hrvatske i Amerike. Mi nemamo s Amerikom nekakve gospodarske odnose bitne, mi čak ni u investicijskom području, tu isto to su sve beznačajne stvari, ali na području obrane i sigurnosti Hrvatske uvijek puno i intenzivno, a ja ću reći i dobro surađivala sa Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo bili u određenim trenucima podvrgnuti nekim pritiscima kad su oni otvarali neka ratna područja i tražili i našu podršku, ne samo našu, nego čitavog slobodnog svijeta, gdje smo se mi u pravilu dobro izvukli, kako da vam kažem. Jednostavno nismo mogli krenuti u rat na tuđi teritorij kad smo izašli iz obrambenog rata za Hrvatsku. I ja mislim da smo mi inače... Dobro, u Afganistanu je bilo puno rotacija hrvatskih vojnika. Afganistan je bila sasvim jedna druga priča. Bilo je puno rotacija. Počelo je vrlo, ali uvijek su te naše rotacije bile, naši su ljudi koji su išli tamo bili maksimalno zaštićeni, nisu bili izloženi na prvim crtama i zato nismo imali niti ljudskih žrtava, osim jedne koja je bila incidenta, nije poginuo u borbi. Ja osobno mislim da će to što se Hrvatske tiče i opet bez obzira koja administracija dođe na vlast, da će to otprilike tako ostati. Međutim, Hrvatska ima svoju ulogu u međunarodnim asocijacijama. Mi smo povezani s Evropskom unijom, sa NATO-om i u okviru toga će se većinom kreirati naši odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama. Gospodine Žužul, na samom smo kraju. Bili ste ambasador, odnosno veleposlanik u Washingtonu, bili ste ministar vanjskih poslova. Hoće li Amerikanci promijeniti svoju politiku ovisno o tome, prema ovom dijelu Europe, ovisno o tome hoće li u ovalni ured sjesti Donald Trump ili Kamala Harris? Ja se potpuno slažem, a bojim se da ste izgubili dinamiku emisije, jer se mi u puno toga slažemo. Ne moramo uvijek imati emisiju u kojoj se međusobno tuku. Pokaže li se da nismo svi u pravu, ali ja mislim da jesmo. Ja mislim da će se način na koji će se provoditi i pokazati politika promijeniti. Vi imate sada uvjerenje u Europi, ako pobjedi Harris, nastavit će se prijateljska politika prema Europi. Međutim, ja vas pitam, kojoj to Europi? Ko je ta Evropa danas? Je li to Evropa Macronova, je li to Evropa Orbanova, da postavim dva ekstrema? Znači, Evropa sama sa sobom se mora srediti, da ne zvuči ja patronistički, i odrediti koji su to prioriteti Evrope, a mi smo u tom kontekstu, naravno, dio te Evrope, ponekad mi se čini da nismo toga potpuno svjesni. A druga stvar je, po mome dubokom uvjerenju, ali ja sam dok sam i bio ovdje malo vremena u politici, bio često prozivan radi toga, ja sam uvijek
vjerovao i dan danas vjerujem da je NATO zapravo ključ. Bez čvrstoga NATO-a nema stabilnosti, ne bilo Evropske unije, nema stabilnosti Europe, nema stabilnosti u ovome dijelu svijeta. Uostalom, vidite oko čega se lome koplja oko Ukrajine, hoće li ući u NATO ili neće, sada ili kada. Ja se isto slažem s ovim što je prije rečeno. Bez obzira ko pobjedi u Americi, ja mislim da se mi nalazimo na korak pred uspostavom ono što se zove kolokvijalno novog svjetskog poretka. To se već događa jedno vrijeme, jer mi vidimo šta se događa sa druge strane. Pogledajte šta se događalo sa BRICS-om. Neke države su jasno određene, druge države se određuju. Kina je jedan zapravo faktor kojeg niko više ne može zanemariti. I koji Kina je i Rusija su bili neprijatelji povijesno, sad su postali bliski saveznici. To vam je, ko što je Bismarck davno rekao, u politici uvijek postoje samo trenutni interesi, a ne stalni prijatelji. To vam je dobar primjer. Dugoročno gledano, ne mogu Kina i Rusija biti strateški prijatelji kad su oni zapravo kompetitori. Jedni imaju što drugi trebaju. Rusija ima višak prostora, manjak stanovništva koje opada i dalje, to je po mom mišljenju Rusiji najveći problem. Kina ima manjak teritorija, višak stanovništva. Ali u ovome trenutku je Kini odgovaralo ovaj konflikt da se događa između Rusije i takozvanog zapadnog svijeta. Oni stoje sa strane, čekaju, imaju, ja bi se usudio reći, najpromišljeniju politiku. Neće se zaletiti u neku avanturu, ali oni znaju šta će napraviti. Kao što su napravili sa Hong Kongom. Kad se ljudi pitaju hoće li napasti, ja ne mislim da će napasti bez obzira na ishode da će ići uzeti bilo koji dio teritorija. Oni imaju svoj način. Ali Rusija, to je zapravo potpuno druga priča. Tu moramo stati, jer me vrijeme isteklo. Dakle, ne očekujete napad na Tajvan. Hvala vam lijepa večeras na gostovanju u Otvorenom. Poštovani gledatelji, i sutra ćemo naravno nastaviti na sličnu temu sa drugim gostima, analizirati ishod američkih predsjedničkih izbora. Ključnu temu ovih dana, ne samo kod nas, nego posvuda u svijetu. Hvala vam lijepa na pozornosti. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će treći dnevnik. Hvala.